izaslanstvo parlamentarnog odbora za regionalnu politiku i međunarodnu suradnju Velikopoljskog vojvodstva u dvodnevnom je posjetu Vukovarsko-srijemskoj županiji. Iskustva poljskih vojvodstva okarakterizirana su kao najuspješnija europska priča. Je li na pomolu sistematizacija radnih mjesta i restrukturiranje Hrvatskih šuma? Iz uprave Hrvatskih šuma potvrdili kako su razgovori o ovoj temi tek na početku, te da nam za sada nemaju što konkretnije reći. Danas je iznimno živo u samom središtu Vinkovaca, srednjoškolci slikali na pješačkoj zoni, oni pak nešto mlađi u središnjem gradskom parku obilježili Međunarodni dan dječje knjige i prvi rođendan nacionalne kampanje Čitaj mi. Dobar vam večer, vrijeme je za dnevnik Vinkovačke televizije. Sisačko-moslovačka županica Marina Lovrić-Mercel uhićena je po nalogu USKOK-a, a sinoć je izvršena i pretraga njene obiteljske kuće. U aferi Mercel, kao i onoj gradonačelnika Sabe, kojega se, podsjetimo, sumnjiči da je prisvojio 76.560 kuna namijenjenih boravku vukovarske djece na moru, očitovao se i premijer Zoran Milanović, koji je naveo kako će se u stranci zasigurno nešto poduzeti ukoliko se utvrdi da je netko uzimao novac. Milanović je nadodao kako je tražio odgovor od Mercel i Sabe, koje je i dobio, te da vjeruje svojim stranačkim kolegama. Nadalje naveo je kako je ostavka moralna stvar, te da optužene ne može smijeniti, već samo apelirati na savjest. No doznaje se kako je prema statutu SDP-a moguće suspendirati članove predsjedništva stranke, a te ovlasti imaju dva stranačka tijela, i to glavni odbor i predsjedništvo. Članak 19 statuta SDP-a jasno kaže da glavni odbor stranke donosi odluku o isključenju ili suspenziji organa stranke, među kojima su predsjednik, predsjedništvo, glavni odbor i konvencija. Izaslanstvo parlamentarnog odbora za regionalnu politiku i međunarodnu suradnju Velikopoljskog vojvodstva u dvodnevnom je posjetu Vukovarsko-srijemskoj županiji. U Vukovaru je danas tim povodom održana tematska sjednica Županijske skupštine o regionalnom razvoju i EU fondovima. Iskustva poljskih vojvodstva okarakterizirana su kao najuspješnija europska priča. 1. svibnja 2004. godine Poljska je ušla u Europsku uniju. Desetogodišnje iskustvo okarakterizirano je najuspješnijom europskom pričom, koju potvrđuju i podaci. Oni govore da je Poljska u 5 godina povukla preko 26 milijardi eura bespovratnog novca, čak 3 puta više nego što su uplaćivali članarine. Euroskeptika gotovo više da nema, jer zaista su na kvalitetan način koristili europske fondove i razvili kako industrijsku proizvodnju, tako i poljoprivredu. Jedina je razlika u tome što je kod njih to decentralizirano i on odlučio svojim projektima, svojim razvoju u 70% financijskih sredstava, a i ono što država odlučuje, na što se ulaže na njihovom području, oni predlažu. Pa su tako u Velikopoljskom vojvodstvu u posljednje 4 godine za razne projekte povukli čak 1.200.000.000 eura iz europskih fondova. Naime, centrala ne može nikada tako dobro znati što je potrebno društvu, kao društvo koje živi na određenom mjestu. Prijenos ovlasti središnje vlasti do regionalne i lokalne iznimno je bitan. I s vremenom, to je smjer bez kojega zapravo nema razvoja kakav smo primjerice postigli mi u Poljskoj. A postigli su doista mnogo i svakako su zemlja čija su iskustva svima dobro došla, jer osim što su povukli znatna sredstva, smanjili su i nezaposlenost. Mi iz tih primjera možemo dosta toga naučiti i nadamo se našoj daljnoj suradnji i dobrim rezultatima i u Hrvatskoj. Ja mislim da je to primjer kojima treba ići Hrvatska. Siguran sam da ćemo razgovarati i o kulturi, i o gospodarstvu, i o poljoprivredi, i o puno toga što nas veže zajedno sa Velikopoljskom. Uz regionalnu, cilj je ostvariti suradnju i na lokalnoj razini između općina i gradova. Niz je zajedničkih točaka. Uz to postoji i velika volja i želja da se one objedine. Ako je nešto dobro, to svakako treba objeručke prihvatiti i ne puštati. Prijatelji iz Poljske su svakako jedni od tih. Ovih dana pojavile su se priče o sistematizaciji radnih mjesta i restrukturiranju Hrvatskih šuma. S obzirom na to da je uprava Hrvatskih šuma jedna od najjačih uprava i da znatan broj ljudi radi i ostvaruje egzistenciju, među mnogima se pojavio strah zbog mogućeg gubitka radnih mjesta. Informaciju smo provjerili u Hrvatskim šumama, čija nam je glasnogovornica Ana Juričić-Musa potvrdila da su razgovori o ovoj temi tek na početku. Za sada nemaju što konkretnije reći, jer tek predstoje razgovori sa svim akterima, od
sindikata do odgovornih osoba u Hrvatskim šumama. Ono što je Juričić Musa potvrdila je da je riječ jedino o prijedlozima, a o kojima šira rasprava tek slijedi. Upitan za komentar na ovu temu, vukovarsko-srijemski župan odgovorio je da je za njega prije svega centralizacija Hrvatskih šuma neprihvatljiva. I ovo do sada što se učinilo sa upravom šuma Vinkovci, da se okvirni računi, jedne regije, područja djelovanja koja je najplodnija za razvoj šumarstva i drvne industrije, koja dobit stvara upravom šuma Vinkovci po 70 milijuna godišnje, da se smanji broj djelatnika. Do sada je smanjeno dvije godine, mislim, preko 100 djelatnika. Ako je najava o smanjivanje, to je nedopustivo, to je za osudu. Ja se nadam da to neće biti tako biti. A u nastavku dnevnika slijedi pregled ostalih vijesti. Na Zavodu za sudsku medicinu i kriminalistiku u Zagrebu identificirani su posmrtni ostaci 10 žrtava ishumiranih iz masovnih i pojedinačnih grobnica na području Republike Hrvatske, te posmrtnih ostataka pronađenih i preuzetih iz Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Prema mjestu ishumacije posmrtni ostaci jedne osobe odnose se na Vukovarsko-srijemsku županiju. Uprava za zatočene i nestale još uvijek traži 1656 nestalih osoba. Od navedenog broja je 938 osoba nestalih 1991. i 1992. godine, dok 718 čine osobe nestale 1995. godine. Saborski odbor za Ustav raspravljaće sljedeću srijedu o referendumskoj inicijativi o dvojezičnosti. Poručeno je kako odbor nije ovlašten odbiti raspisivanje referenduma, te rečeno kako će procedura biti ista kao i kod dosadašnjih referendumskih inicijativa. Na pitanje zašto se tako dugo čekalo sa sazivanjem sjednice, rečeno je kako je riječ o izuzetno kompliciranom pitanju, jer je sadržaj predloženog referendumskog pitanja bio dio pregovora s Europskom unijom. Podsjetimo, stožer za obranu hrvatskog Vukovara predao je krajem prošle godine Saboru prikupljene potpise za raspisivanje referenduma, na kojem će građani odgovoriti na pitanje jesu li za to da se ravnopravna službena uporaba jezika i pisma kojim se služe pripadnici nacionalne manjine ostvaruje na području jedinice lokalne samouprave, državne uprave i pravosuđa gdje čine najmanje polovicu stanovnika. Švicarska je postigla kompromisni dogovor s Hrvatskom o slobodnom kretanju ljudi, čime će se okončati slijepa ulica, u koju su dvije zemlje zašle nakon referenduma u veljači, kada su švicarski građani glasovali za uvođenje kvota za useljenike i članica Europske unije. Novi sporazum Berna i Zagreba provešće se odlukom savezne vlade, koja hrvatskim građanima dozvoljava rad u Švicarskoj uz postupno uvođenje kvota. Udruga Slobodna škola u suradnji s Europskom zajednicom demokratskog obrazovanja organizira predavanje radionicu o demokratskom obrazovanju, koje će biti održano 15. travnja od 16 do 19 sati u Centru za mlade Grabrik u Karlovcu. Predavanje i radionicu vodit će Niklas Gideon, djelatnik demokratske škole Kapriole iz Njemačke, cilj kojih je iz prve ruke informirati o demokratskom obrazovanju, te saznati više o ovom obrazovnom modelu, principima rada i praksi demokratskog obrazovanja koju ova škola primjenjuje. Ujedinjeni narodi su 2008. godine proglasili 2. travnja svjetskim danom autizma. Autizam je vrlo složeni biološki razvojni poremećaj mozga. Glavne karakteristike autizma su slaba ili nikakva socijalna interakcija i komunikacija, te ograničeni ponavljajući obrasci ponašanja. Svjetski dan autizma obilježen je u glavnom gradu Lijepe naše pod geslom "Autizam govori srcem, predugo čekamo". Tom prigodom pušteni su baloni s natpisom "Autizam 8000, koliko je autističnih osoba u Hrvatskoj". Današnji događaj organizirala je Udruga za autizam Hrvatske s udrugama članicama iz 11 gradova Hrvatske u suradnji s Centrom za autizam iz Zagreba i Edukacijsko-rehabilitacijskim fakultetom. Nešto više o ovom danu, no i o problemima na koje u društvu nailaze osobe s autizmom, razgovaramo telefonski s predsjednicom Udruge za autizam Hrvatske Lidijom Penko. Dobra vam večer, čujemo li se? Dobro večer s vama i svim slušalcima. Dobro večer. Evo, hvala vam što ste nam se javili. Znamo da ste danas bili u Zagrebu, pa evo za sam početak nas zanima kako je proteklo događanje u Zagrebu. Pa događanje u Zagrebu je proteklo stvarno u svečanom tonu kao i uvijek i kao i u svim gradovima udruga članica. Puštali smo balone na Jelačićevom trgu u prisustvu gradonačelnika grada Zagreba, koji je pokrovitelj u Zagrebu od početka, od proglašenja. A nakon toga smo u 2 sata otvorili naše nove prostore udruga Zagreba i udruga Hrvatske u novom prostoru.
Gdje smo čuli i gdje su nam se obratili predstavnici ministarstva i gradonačelnik i predstavnica predsjednika Republike Hrvatske, tako da uspješno je bilo i zadovoljni smo, pogotovo što je danas na vladi tri ministra su potpisala sporazum zajedno sa UNICEF-om, znači ministrica Opačić, ministar Jovanović i ministar Ostojić, o pokretanju sustavnog rješavanja dijagnostike i rane intervencije. Onoga što smo čekali dugo, dugo, rekla bih 20 godina od kada je 95. ukinut jedini dijagnostički centar. Možemo reći da ovaj događaj zapravo ide u skladu sa ovogodišnjim geslom predugo čekamo. E pa malo ću vas ispraviti, to nam je geslo bilo, da, mada vrijedi i za ovu godinu. Ove godine smo istaknuli geslo autizam treba ranu dijagnostiku za radnu sposobnost, a vezali smo se na moto autizma Europe koja ovu godinu fokusira na problematiku odraslih osoba s autizmom, na zapošljavanje, na njihovo obrazovanje, na cjeloživotnu skrb, koje, jer su odrasle osobe, pored onoga što sam navela već, nismo imali ni ranu dijagnostiku, ni ranu intervenciju, ali i problematika odraslih koji su najzanemarenija skupina, ne samo kod nas nego i u Europi, je velika, pa je fokus bio na to. A kod nas, evo, mi bi htjeli najprije dobiti onaj temelj, a to je rano prepoznavanje, rana dijagnostika i rana intervencija, pa smo zadovoljni što smo, evo, dobili pomak na tom polju i očekujemo da do idućeg dana autizma zaživi prvi dijagnostički centar, najprije u Zagrebu, a nakon toga bi trebalo biti još tri u Rijeci, Splitu i Osijeku. Što je sa, evo, odnosom našega društva prema osobama koje boluju od autizma? Ima li prostora za napredak na tom polju? Uvijek ima prostora za napredak i koliko god mi stalno ukazujemo na potrebe, s vremenom se ipak pomiču stvari, osvještava se javnost. Napokon su nas, evo, prošle godine, ovih zadnjih godina, naročito prošle godine, komisija tri ministarstva, multiresorna, je radila na problematici autizma. Evo, i doneseni su ove odluke da se pokrene, da se krene sa ranom dijagnostikom i ranom intervencijom. Sve je to rezultat našeg dugogodišnjeg ukazivanja. Pored toga, sve veći broj djece koja se, evo, ranije prepoznaju, ranije se krene raditi, s njima se uključuju redovne vrtiće i škole, da li po prilagođenom programu ili redovnom ili uz asistenta. U svakom slučaju sve veći broj djece ide u integraciju, a ne kao što bi nekad bilo, kad bi se dijete kasno prepoznalo, težina stanja bi ostala još teža, jer je jako važno rano krenuti i onda to dijete više nije moglo biti za redovan slučaj, nego samo za specijaliziranu školu, od čega mi imamo Centar za autizam Zagreb s podružnicama u Rijeci i Splitu i odjelu u Novoj Gradišci. Znači, jako malo područje je pokriveno specijaliziranom skrbi. Ali kažemo, zahvaljujući razumijevanju, osvještavanju, inicijativama udruga roditelja koji projekte provode i pružaju podršku od rane intervencije i raznih drugih projekata podrške diljem Hrvatske, napredujemo korak po korak svaki dan. Ali ovo nam je bilo važno čuti, recimo, evo, mogu ponoviti, izaslanica predsjednika gospođa Vesna Škulić je danas u obraćanju rekla: prošle godine i svake godine puštamo balone i ništa se ne događa, međutim ove godine je bačen kamenčić koji je pokrenuo krugove i vjerujemo da će se pomaknuti još više i bolje podrška sustava za osobe s autizmom. Od vrtića, od škole, od dijagnostike, od više stručnog kadra za rad s djecom i davanje podrške roditeljima. Mislim da ipak napredujemo i da rastemo. Evo, i mi se nadamo da će ovaj kamenčić imati velikog odjeka. Gospođo Penko, hvala vam na javljanju u Dnevnik Vinkovačke televizije. Hvala vama i vašim gledateljima, slušateljima. I ove godine učenici ekonomske i trgovačke škole okupili su se na Vinkovačkoj pješačkoj zoni. Povod: izrada grafita. Drugu godinu, no ovoga puta u suradnji s Drvodjelsko-tehničkom školom, ponovno su zaokupili pažnju polaznika vlastitim likovnim stvaralaštvom. Naoružani hamer papirima, temperama i svim potrebnim alatom, kreativno su iskoristili još jedno sunčano travanjsko dopodne.
Daleko od te računa, knjigovodstva i ostalih ekonomskih predmeta je ova skupina učenika ekonomske i trgovačke škole zašli su umjetničko-slikarske vode. Ovaj projekt mi se jako sviđa i prošle godine smo isto izašli ovdje na Korzo, ja i moja ekipa. I mogu reći da sam zadovoljan s tim zato što više izvan školskih aktivnosti što nam škola organizira, učenici se osjećaju slobodnije. Ove godine u slikarskom podvigu na otvorenom pridružili su im se i učenici drvodjelsko-tehničke škole. Ovo je meni stvarno super zato što napokon smo malo izašli iz škole i družimo se s drugim učenicima i upoznajemo druge učenike. Evo, sprijateljili smo se s nekima ovdje i tako, baš je lijepo. No nije tek riječ o slobodnom slikarskom druženju. Učenici su imali zadatak izraditi grafiti i to na zadanu temu. Voditeljica projekta pedagoginja Mirjana Čavar pojasnila je kako je svake godine drugačija tema s posebnom porukom, tako je i ove godine. Ponekad nakon razgovora s nekim ljudima čovjek osjeti potrebu da prijateljski pomiluje kamen, osmijehne se drvetu i sa puno poštovanja skine kapu pred magarcem. Mislim da je tema prilično aktualna i prilično zgodna, njima se, kažem, jako dopala i smatraju da je mogu lijepo likovno riješiti. Stoga je svaka od šest grupa dala svoje viđenje poslovice. Odlučili smo prikazati kao čovjeka koji se kao klanja kamenu, zato što smatra da često se ljudi ne ponašaju kako treba. Vladava magarac koji sjedi za kompjuterom, znači koji je zaokupljen internetskim stvarima, dok se vani kroz prozor vidi stablo i kamen koji uživaju. Je li magarac simbol čovjeka koji je na društvenim mrežama ili? Pa da, na neki način da. Projekt izlaska mladih umjetničkih duša na ulice Vinkovaca pozdravio je kultni strip crtač Dubravko Mataković. Profesorica se evo potrudila, već godinama se u stvari trudi, a djeci omogućiti da se likovno izražavaju, što je, mislim, jedan od problema našeg školstva što su likovnu glazbenu kulturu potisnuli. Novi likovni radovi definitivno neće biti potisnuti, već će ukrašavati prostor dviju škola, sudionica projekta Grafiti. Aktivni su danas bili oni nešto mlađi kreativci i to zahvaljujući suradnji vrtića i gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci. Dječji odjel gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci, dječja knjižnica Mira, zajedno s najmlađim članovima i roditeljima u središnjem gradskom parku na poseban način obilježila Međunarodni dan dječje knjige, no i prvi rođendan nacionalne kampanje Čitaj mi. Susret djece vrtićke uzrasti uz pjesmu, ples i oslikavanje plakata protekao je neizostavnim čitanjem u prirodi. S jasnom porukom odraslima, prvi rođendan nacionalne kampanje Čitaj mi obilježili su vinkovački mališani. Uz transparenti i crteže koje su izrađivali, otkrili su nam koje su im knjige najdraže. Moja priča je najdraža Vuk i sedam kozlića. Zašto? Zato što mi je priča lijepa, mama mi ju svaki dan čita zato što mi se jako sviđa. Upravo su majke najčešći odgovor kada je riječ o čitanju svojim najmlađima. Roditelji su unatoč kada na ostatku vremena svjesni koliko je čitanje važno. Moram ga naći, ako ga nema moram stvoriti vrijeme jer kroz priču im puno toga možemo pružiti. Pa evo, baš sam upravo s posla došla da ih vidim ovdje šta rade malo. Stignemo svako večer, bar jedna, dvije priče moraju biti. Iva, maleni Jure, Lada kao i većina ovih mališana uz to što vole priče i knjige, obožavaju ujedno i posjećivati dječji odjel gradske knjižnice i čitaonice. Zato tamo ima puno dobrih igračaka, ali ne mogu stalno dolaziti zato ali idem u predškolu. Zato što volim ja djecu. A što radiš u knjižnici? Pisam i bojam. Svaki put idem u igraonicu zato što mi je tamo lijepo i teta Sonja mi čita priče i svaki dan se nečeg igramo. A Sonja čini uistinu sve kako bi se najmlađi osjećali ugodno u društvu s knjigom. Stoga ne čudi što je upravo obilježavanje Međunarodnog dana dječje knjige te prvog rođendana nacionalne kampanje Čitaj mi upriličeno izvan knjižnice u prirodi. Sve je to u smislu poticanja čitanja i naglašavanja važnosti čitanja od najranije dobi, čitanja u obitelji, da ovladaju informacijama, da razviju kritičko mišljenje, da razviju samopouzdanje i budu uspješni mladi ljudi na radost svih nas. A na radost svih vas mi smo i večeras pripremili zanimljiv program. Nikako ne propustite s početkom u 20 sati i 30 minuta novo izdanje emisije Izvoru se svome vrati s Biljanom Pavlović, a prije toga u 20 sati na rasporedu je emisija Život piše priče s neponovljivom Jasnom Matijom Sab. Dnevnik je gotov. Hvala vam za pozornost i ugodan ostatak večeri. Doviđenja.